بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Vraćanje iz male u veliku borbu je tako jaka bedanska poruka i taj bedanski korektiv će uvijek biti kod vjernika motivacioni pokretač ka popravljanju, jer niko od nas nije toliko dobar da ne bi mogao biti bolji. Bedar je vječita muminska inspiracija za veliku tu borbu sa svojim egom i sa svojim slabostima. Snagom vjere izvojevana je istorijska pobjeda protiv mnogostruko brojnije mušičke vojske, a snagom ojačanog duha kroz taj intenzivniji i ibadetski pristup u Ramazanu objavimo džihad svome nefsu, postanimo komandanti svome egu i dajmo mu samo onoliko koliko mi hoćemo, a ne onoliko koliko on želi. Danas Boga doživljavamo kao stvarnost, vjerujemo u njegovu postojanost, ali ga nema kao stalna prisutnost u našem životu. Bez te žive vjere, čovjekova duša zjapi prazna, srce mu biva usamljeno i opustošeno. Čovjek je naprosto u kavezu, čovjek je naprosto i u zatvoru, ali bez rešetaka. I mnogi se danas nalaze u tim zlatnim kavezima, jer su mislili da bez Boga mogu pronaći tu pravu iskonsku sreću, smatrajući da ona caruje upravo u aktovkama i u bankovnim računima. Međutim, naša vjera je eliksir našeg života i česma našeg hajata, naš džan, naša duša žudi za Bogom i muhtač je njegove blizine. A kada naša duša osjeti Božju blizinu, to istinski srećuje, to istinski razgaljuje i oslobađa je od okova i od stega koje su umrtljavale i koje nisu dale da prodiše. Oslobođena duša je svoje mjesto u kavezu zamijenila sa svojim egom, sa svojim nefsom i tek tada je postala u potpunosti slobodna. Mi smo danas, zbog međusobnih rasprava o perifernim i nebitnim stvarima, bez borbenog duha ostali, pa se vrlo često ne možemo izboriti ni sa najmanjim dunjaluškim iskušenjima, već nam je malaksao duh vjere, koji treba da bude glavna pokretačka snaga za sve što je dobro, progresivno i produktivno. Post i ta iftarska doba su posebni draguljari Mubarek mjeseca Ramazan Šerifa, koji imaju tako jaku preporoditeljsku moć koja je samo Allahu znana. Post je skriveni ibadet koji kod postača budi težnju ka Rabovom zadovoljstvu i ka konstantnom promicanju lijepog edeba, jer bez tog lijepog ponašanja nema insanijeta u insanu. Zato postač želi u Ramazanu da predstavi onaj najljepši dio sebe, želi da se distancira od svega ružnoga, od svega nevaljaloga, želi da intenzivira i ibadet u Ramazanu. Želi da napravi taj prisni odnos sa svojim stvoriteljem. Želi da udjeljuje više sadake, jer je svjestan da je najvrednija ona koja se uz Ramazan podijeli, u kojem je čak i disanje, tespih, a spavanje i ibadet. Svjesni mnogih njegovih vrijednosti, postači mu se u potpunosti prepuštaju da bi izvršio korekciju kod njih, u njihovim negativnim navikama i da bi ostavio traga u njihovoj nutrini. A Božja milost se najobilnije izliva na nas u blagoslovljenom Ramazanu. Ramazanska čarolija prekriva srca svih postača, a jedna od blagodati Ramazana jeste što u njemu duše odmorimo, što se u njemu duše razrahate. I zato s pravom možemo reći da veličina i dostojanstvo vjernika je samo uz našeg stvoritelja Allaha dželle šanuhu. Bez njega je sve ništavno, prolazno i bezvrijedno. Ovih vrijednosti smo najviše svjesni upravo u mjesecu Ramazanu. Post je također najefikasnije sredstvo za skidanje tih crnih mrlja grijeha sa našega srca. Post u Ramazanu treba da nas očisti, treba da nas produhovi, treba da promijeni našu narav iznutra i ako uspijemo da očistimo našu dušu, to će se nesumnjivo odraziti i na naš odnos prema drugim ljudima koji nas okružuju. Pročišćenjem svoga srca kroz post mi vršimo pripremu da nastavimo sa iskrenošću i nakon Ramazana. Post je vjesnik sreće koju gospodar spušta na sve duhovne halove muminske. A duša je glavni pokretač čovjekovog tijela i ako nju uspijemo očistiti, onda će ona biti zaokupljena samo s onim što je prirodno, što je zdravo i što je čisto, a ne s onim što je uznemirava, što je remeti njen mir i čega nema koristi. Kada se postač u mjesecu Ramazanu abdestom ili gusulom osvježi, pa kada razgiba svoje tijelo kijamom, rukom ili seđdom,
Pa kada jezik ovlaži raba spominjući i dove mu upućujući, posebno u onom prediktarskom vahtu iz dubina svojih duša. Pa kada oko ovlaži suza pohedica. Pa kada se uho pročisti glasom ezana i kamete i Kur'ana. Pa kada nurli čehra postača zablistaju poput dženecke rose. Pa kada se ruka toplinom ogrije dok miluje timovu glavu ili dok dijeli Božije blagodati. Pa kada se noga lahkom učini dok korača ka džamijskim vratima. I kada sve te ljepote naša duša svojom puninom i budućom proprati, onda cijeli insan zasija ljepotom, nurom i sjajem, baš kao što sjeli ove predivne ramazanske večeri. A jedan dinski ašik je rekao, vjernikovo srce svijetli poput svijeće, sjaji poput sunca i blista poput rose. Pa molimo svevišnjeg stvoritelja da naša srca zasijaju sjajem ramazanskim i da zablistaju triumfom bedranskim nad svojim slabostima, ispunjena imanom, ispunjena ljubavlju i ljepotom. Iskoristimo zato sav bereket koji se sobom nosi ovaj mubarek mjesec Ramazan šerif. Svaka propuštena prilika je trajni gubitak koji se nikada i ničim ne može nadoknaditi, pa zato iskoristimo.